Zona nije ni sigurna, imamo još uvijek granatiranja, tako da smo i tijekom dana imali par određenih djelovanja po samom gradu i po rubnim selima, tako da je par objekata i zapaljeno. Međutim, imali smo i jednu žrtvu i pet ranjenih naših pripadnika koji su vršili razminiranje objekta jednog u Glamoči gdje je bio trezor banke koja je nekada bila pri Banja Luci. Tako da vjerujemo da ćemo tijekom narednih dana osigurati sve uvjete za normalan život i povratak ljudi u ovaj prostor.